Kakav je život u Motovunu? Jako je lijepo. Ovdje unutrašnjost Istre, Motovun i okolica, uglavnom radimo sve ručno. Znači, puno je ručnih radova, nema pine. Uglavnom svaka druga kuća ima 2-3 psa, to su tragači tartufa. I tako, lijepo nam je, imamo lijep pogled, puno stranaca, puno zelenila. A po zimi, kako je ovdje? Po zimi znači isto dosta je burno. U biti radimo do nove godine, puno gostiju. Od svagdje koji nam dođu. To su uglavnom stalni gosti koji dolaze svake godine.